Bi bilo najlakše reći to je HDZ-ovska stvar. Novi predsjednik. Tu su radili i prethodnici. Oni su ga uzimali. Soma Jureka. Dakle, međutim, to nije HDZ-ova stvar, to je hrvatska stvar i to je... Dakle, tamo Čović je išao kao predsjednik HDZ-a, koji je jedina hrvatska stranka zastupljena na centralnoj razini. Druge stranke su na federalnoj i lokalnim razinama, ali Čović je za mene prije svega predstavnik Hrvatskog narodnog sabora. Dakle, čak nije ni kandidat. Kako stvari stoje, nije kandidat. Tako da tu cijelu priču ja pratim već danima i ona je tipična. Dakle, Plenković pokušava stvoriti iluziju da preko dvije osobe koje je poznao u Briselu, visoko rangirane, koje ne mogu ništa promijeniti, ih se ne pita. Charles Michel je good guy, ne pita ga se, nebitan je. I onda se tu napravi cijela skalamerija, cijeli cirkus, ide se gore, zna se da se neće dogovoriti ništa, unaprijed se zna da je to naprosto potrošenih, ne znam, toliko i toliko galona kerozina, vremena, dnevnica, smještaja u hotelima i vrati se natrag u Mostar, Sarajevo, Banja Luku. Dakle, od gospodina Čovića su se tražile i očekivale neke radnje koje spadaju u domenu protuprirodnog bluda za političara poput njega, predstavnika hrvatskog naroda. Što je to? To mu je priuštio Plenković. I to se vidjelo danima ranije. A ovo je sad krajnji, biti jedan, to nije eksces, to je očekivano ponašanje. Dakle, možemo ga opisati kao eksces, ali Čović nije imao izbora. Tako da za mene to nije eksces, nego naprosto jedna obrambena pozicija u kojoj ja sad mogu reći neka to ostane među njima, to je HDZ, ali to nije stvar HDZ, to je stvar hrvatske stvari, ne hrvatskog svijeta. Kao što je ruski svijet ili srpski svijet i sve te gluposti. Nego naprosto hrvatskih interesa tamo. Dakle, ideja je bila, kao što znate, da se potpiše nekakav pohani memorandum, ono, nedopečeni, nedokuhani, u kojem se daju neka obećanja. Ali grabež traje. Dok oni razgovaraju i potpisuju nekakve potpuno isprazne gluposti, grabež traje. Organizacija komadanja hrvatskog političkog korpusa i njihovih prava u Bosni i Hercegovini traje. Za Čovića je sudjelovao to takvom nečem naprosto trošak koji se ne može priuštiti ni puno veća i bogatija stranka i država. I zato je to nečasno. U stvari, nečasno u koju situaciju je dovodio ovaj Zagreb. A sve zato da bi Plenković ispao proaktivan, da bi se neke tu radilo, minglalo. Mislim, to sad, inače je to beskorisno što on radi. Sad je šte. Dakle, smatrate ispravnim potezom? Jedino moguće. Mislim, ja se čudim da uopće otišao gore. To je maksimalna gesta koju mogu napraviti. Bilo je potpuno jasno da se neće tamo dati slika s nekim ljudima. Recimo s Komšićem. Ne može se pojaviti na takvom sastanku. Ja šta je rekao? Rekao da ne može biti dva bošnjačka predsjednika. Sve vam je jasno. Kao da, dakle, Plenković kao da živi u nekom svom, ne paralelnom svijetu, nego međusvijetu. Paralelan svijet je paralelan, ovo je međusvijet. Očekiva da će prvi političar Hrvata u ovom trenutku, u ovoj konstelaciji, dakle, Dragan Čović, HDZ-ovac, da će se do te mjere upropasti, da će djelovati protiv svojih, ono, instinktivnih interesa je, ono, baš opako. Opako je to očekivati od njega. I sada se on u stvari zamjerio Plenkoviću. Ovim nedolaskom, odnosno, distancom koju je zauzeo.